Dobar dan poštovane gledateljice i gledatelji. Dobrodošli na Numizmatika.net, video kanal specijaliziran za numizmatiku i faleristiku. Možete nas pratiti na YouTube-u, Facebooku, Instagramu i Twitteru. Ja sam Zlatko Viščević i danas ću vam predstaviti jedno hrvatsko odlikovanje. Radi se o redu hrvatskog trolista. Ovo odlikovanje je ustanovljeno 10.3.1995. godine Zakonom o odlikovanjima i priznanjima Republike Hrvatske. Ovo odlikovanje zauzima 15. mjesto po važnostnom slijedu odlikovanja Republike Hrvatske. Red hrvatskog trolista dodjeljuje se hrvatskim i stranim državljanima za osobite zasluge za Republiku Hrvatsku, stečene u ratu, izravnoj ratnoj opasnosti ili iznimnim okolnostima u miru. Nije poznato koliko do sada ovih odlikovanja dodijeljeno. Ovo odlikovanje sastoji se od znaka odlikovanja, umanjenice i zamjenice. Odlikovanje je smješteno u tamno-crvenoj plastičnoj kutiji. Autor idejnog rješenja je Miroslav Šutej, a samo odlikovanje je izrađeno u tvornici IKOM u Zagrebu. Znak odlikovanja se sastoji od hrvatskog križa, odnosno trolista, i trokutaste vrpce. Trolist je izrađen od pozlačenog srebra finoće 999, visina je 47, a širina 43 mm. Na licu trolista vidimo da je većina površine ispunjena bijelim emajlom. U središnjem dijelu nalaze se prikazi hrvatskih povijesnih grbova, koji se inače nalaze na kruni u grbu Republike Hrvatske. Na rubovima trolista, gore lijevo i desno, stoji tekst Republika Hrvatska, a na rubovima dolje lijevo i desno stoji tekst Hrvatski trolist. Na vrhu trolista su crveni i bijeli kvadratići, elementi iz hrvatskog grba. Trolist se nalazi na trokutastoj vrpci, čije su stranice duljine 42 mm. Trokutasta vrpca se sastoji od crvenih i bijelih kvadratića i napravljena je od tkanine koja se zove moarirani rips. Naličje trolista je prazno, pri dnu je ugraviran serijski broj, a trokutasta vrpca ima pričvršćenu horizontalnu iglu. Umanjenica, odnosno minijatura, je izgledom slična znaku odlikovanja, međutim većinom je manja i ima 18 mm. Vrpca kod umanjenice je kvadratnog oblika, dimenzija 40 x 12 mm. Vrpca se sastoji od crvenih i bijelih kvadratića i napravljena je od mariranog ripsa. Na naličju možemo vidjeti da je minijatura prazna, a na traci se nalazi vertikalno položena igla. Zamjenica je također izgledom slična znaku odlikovanja, motiv trolista ima 18 mm i smješten je u središnjem dijelu zamjenice. Zamjenica je od moariranog ripsa i sastoji se od crvenih i bijelih kvadratića. Na naličju možemo vidjeti da zamjenica ima horizontalno položenu iglu. Pri dodjeli odlikovanja dodjeljuje se i isprava o dodjeli, odnosno diploma. Predsjednik Republike Hrvatske dodjeljuje ovo odlikovanje na vlastiti poticaj ili na prijedlog Državnog povjereništva za odlikovanje i priznanje Republike Hrvatske. Ovo odlikovanje odlikovane osobe ističu prilikom svečanih prigoda. Za nositelje odlikovanja je vrlo važno obratiti pozornost na primjeren izgled, ponašanje i dostojanstvo, kao i važnost prigode kada se odlikovanje ističe. Znači, ne nosi se odlikovanje svaki dan i za svaku prigodu. Zamjenica odlikovanja nosi se isključivo na službenoj uniformi, a umanjenica na civilnoj odjeći, i to na lijevoj strani. Istovremeno isticanje zamjenice i umanjenice nije dozvoljeno. Ovo odlikovanje je svojevremeno izazvalo određene kontroverze jer je u vrijeme Nezavisne države Hrvatske u Drugom svjetskom ratu postojalo odlikovanje koje se zvalo Vojnički red željeznog trolista. Postojalo je odlikovanje i red krune kralja Zvonimira koje je bilo sličnog oblikovanja. Stvarno utemeljenje za nastanak ovog odlikovanja je zapravo u tradiciji hrvatskog domobranstva iz razdoblja 1868. do 1918. Kod hrvatskog trolista je karakteristično oštećenje emajla u središnjem dijelu odlikovanja. Pretpostavka je da je na dijelu odlikovanja emajliranje loše napravljeno i da emajl nakon nekog vremena pukne. To nije samo kod oštećenja pada i slično, nego emajl ponekad pukne i sam od sebe. To je poznato kod slučajeva odlikovanja koje su godinama stajale u kutiji, nisu dirana, nisu nošena, a došlo je do takvog oštećenja, odnosno pucanja emajla. I to bi bilo sve u ovom današnjem videu, zahvaljujem se na pažnji. Ukoliko imate bilo kakav komentar vezan uz ovaj video ili kanal, slobodno ga možete ostaviti u sekciji za komentare. Ukoliko vam se sviđa ovaj video, lajkajte ga, podijelite ga i pretplatite se na kanal Numizmatika.net. Želim vam ugodan nastavak dana i vidimo se u sljedećem videu.